Izbor 12. Iz Evanđelja po Luki. Onih dana iziđe na goru da se pomoli i provede noć moleći se Bogu. Kad se razdanilo, dozvah sebi učenike te između njih izabra 12 koje prozva apostolima. Šimuna, koga prozva Petrom, i Andriju, brata njegova, i Jakova, i Ivana, i Filipa, i Bartolomeja, i Mateja, i Tomu, i Jakova Alfejeva, i Šimuna zvanoga Revnitelj, i Judu Jakovljeva, i Judu Iškariotskoga, koji posta izdajica. Tko su bili 12 Isusovih apostola? Petar. Prema Novom zavjetu, Šimun, ribar iz Kafarnauma, s bratom Andrijom među prvima je postao Isusovim učenikom. Isus ga je izabrao za apostolskog prvaka. Nakon pedesetnice, ili duhova, dana nastanka crkve, s Ivanom i Jakovom zauzima vodeće mjesto među učenicima. Propovijedao je evanđelje među Židovima u Jeruzalemu. Bio je prvi rimski biskup, papa, i ondje, za vrijeme cara Nerona, umro je mučeničkom smrću. Andrija, brat Šimuna Petra, po zanimanju ribar. Isus ga je prvoga pozvao među svoje učenike. Stoga je u istočnoj crkvi prozvan prvopozvanim. Doveo je k Isusu svoga brata Šimuna. Umro je mučeničkom smrću na kosom križu, pa se takav oblik križa po njemu naziva Andrijinim križem. Štuje se poglavito u Rusiji i Škotskoj. Jakov stariji. Stariji brat apostola Ivana, s kojim je pošao za Isusom. Obojicu braće, te apostola Petra, Isus je zbog njihove revnosti nazivao sinovima groma. Prvi je od 12 apostola podnio mučeničku smrt kad ga je oko Uskrsa 44. godine dao pogubiti kralj Herod Agripa I. U 6. stoljeću nastala je legenda da je bio misionar u Španjolskoj. U 9. stoljeću nastalo je njegovo svetište u Kamposteli uz grobove svetog Petra i Pavla u Rimu, najvažnije srednjovjekovno i hodočasničko odredište. Ivan, apostol i evanđelist, sin Zebedejev, brat Jakovljev. Propovijedao je u Maloj Aziji gdje je prema predaji utemeljio 7 crkava. Nastanio se u Efezu, a za Domicijanova progona uhićen i utamničen na otoku Patmosu, gdje je napisao Otkrivenje. Vrativši se u Efes, napisao je Evanđelje po Ivanu i Ivanove poslanice. Drži se da je jedini od apostola umro prirodnom smrću. U ikonografiji se prikazuje orlom, simbol uzvišena nadahnuća, i knjigom. Filip. Pretpostavlja se da je djelovao u Palestini i u Frigiji gdje je čini se i raspet. Relikvije mu se štuju u crkvi 12 apostola u Rimu. U likovnim ga umjetnostima prikazuju s malim križem. Bartolomej. Prema predaji širio je kršćanstvo u Etiopiji, Frigiji, Pontu, Mezopotamiji te u Indiji. Mučen je i pogubljen u Armeniji. Toma. Evanđelist Ivan ga prikazuje vrlo vjernim Isusu, spremnim poginuti s njim, ali i kao osobu koja je sumnjičava te vjeruje samo u pipljivim dokazima, zbog čega je prozvan nevjernim Tomom. On je prvi priznao Isusovo božanstvo. Pretpostavlja se da je propovijedao u Siriji te u Indiji gdje je podnio mučeništvo. I danas postoji nekoliko kršćanskih skupina koji se zovu Tomini kršćani, koji drže da potječu od crkve koju je on ondje ustanovio. Ikonografski se najčešće prikazuje uz Krista koji mu pokazuje rane na rukama i boku, odnosno u klečećem položaju kako dodiruje Kristove rane. Matej. Apostol i evanđelist. Carinik. Nazivan i Levi. Propovijedao je u Etiopiji. Štuje se kao mučenik. U ikonografiji se prikazuje u liku krilata čovjeka
ili s knjigom i perom. Jakov mlađi, brat Jude Tadeja, prvi jeruzalemski biskup. Zbog strogoga pokorničkog života nazivali su ga pravednim. Napisao poslanicu kršćanima koji su se obratili sa židovstva. To je Jakovljeva poslanica. Umro je mučeničkom smrću. Juda Tadej, Jakovljev brat. Ništa se ne zna o njegovu djelovanju i smrti. Šimun Revnitelj ili Kananac, jedan od 12 Isusovih apostola. Juda Iškariotski, jeruzalemskim svećenicima predao je Isusa za 30 srebrnjaka, što je bila cijena roba. Nakon što je Isus osuđen na smrt, Juda je osjetio grižnju savjesti te se objesio. Nakon Isusova uzašašća umjesto Jude za apostola je izabran Matija, jedan od sinova ribara Zebedeja. Svi smo pozvani biti apostoli, misionari, poslanici, glasnici, vjesnici Isusove radosne vijesti o Božjem kraljevstvu. Svima nam je Isus povjerio da radosno i hrabro navještamo da dolazi i da se već ostvaruje novi Božji svijet. Da su već tu i da nastaju novi odnosi među ljudima i novi odnosi između Boga i ljudi. Odnosi prave slobode, pravoga mira i prave ljubavi. Svi smo pozvani biti Isusovi učenici i njegovi poslanici. Biskupi na čelu s papom kao nasljednici 12 apostola. Svećenici kao najbliži suradnici biskupa. Redovnici i redovnice koji svojim posebnim načinom života žele svjedočiti da im je navještanje i ostvarivanje novog Božjeg svijeta glavni cilj života. I svi vjernici laici koji cjelokupnim svojim životom isto tako žele navještati i ostvarivati novi Božji svijet tamo gdje žive i rade.